Molim. Molim. Ulovi ga među komadima i pošalji ženu sliku. Na suncu. Stojite se dobro. 20 dana dobro. Treba jači zamera. Opet ja sam. Samo još neko čuti još cigaret. Držite 3 sati i pol na suncu. Stojite se dobro. 20 dana dobro. Ovu trenersku kolku. Jedno do 5 i boje. A šta hoće uzeti? Nastupa treći ešalon na čelu sa poručnikom Željkom Čavićem. Dominik Masić.
dogodilo da će oni biti tamo fazi. Ali postrana treba da što bi ovo? Ne imam globu. Molim zastupnika zapovjednika druge gardijske brigade, pukovnika Vlada Šindlera. Molim vas da prije mog govora minutnom šutnje odamo dužnu počast svim poginulim i preminulim pripadnicima naše brigade. Gospođe i gospodo, majke, djeca i šira i uža rodbina poginuli, ja vam čestitam godišnjicu vaše jedinice i naše jedinice Gromovi, dvije stvari, ali jedno ipak treba reći. Svi mi ovdje koji stojite, neki duže, neki kraće, aktivni ste sudionici i reklo bi se po književnom jezikom pisci svoje hrvatske povijesti. I čvrst utemeljitelj ovoga što imamo danas. Bilo bi suviše sebično i nedozvoljeno da se ono što je spomenavi ostvaren vjekovni san naših naroda nekako postane samo vrlo je dao mogućnost opredeljenja. Poznato je u povijesti da je teško ocijeniti da li je lakše osvojiti ili sačuvati. Mi danas imamo taj zadatak da odbranimo našu zemlju, da je vratimo taj dio teritorije. Ali, gospodo, i da izgrađuje demokratski sistem, da ulazi u europske tokove i da mora na konci dati korisne predloge, zastupati bez obzira ko pripada kojoj stranci, ali mora biti jedinstveno mišljenje da svi smo odgovorni pred ovom našom zemljom. Ono što je vam gospodo htio staviti na srce i na dušu, ne zaboravite da Hrvatska vojska u svijetu hrvatskog naroda uživa autoritet, samo poštovanje i vjeru naroda, da vratimo dio ove teritorije i da kažemo na ovoj pripremi, nećete gospodo dugo šetati bez kazne po svijetu ljudi hrvatskog naroda. Vodite o tome računa. Časnici i dočasnici vojnici, domovom, gospodo i gospođe, hvala vam lijepo, živjeli. Suvereniteta, samostojnosti i neovisnosti Republike Hrvatske za doprinos. Postrojbe, postrojbe!